zaposlenih u županijskim tijelima i ministarstvima. Ovom inicijativom predlaže se nastavak aktivnosti provjere diploma zaposlenih u svim županijskim tijelima i ministarstvima. Kao što je poznato, proces provjere diploma zaposlenih u Ministarstvu obrazovanja, znanosti, kulture i športa Županije Zapadno-Hercegovačke započelo je u lipnju 2019. godine, a dvije godine kasnije ova županija je odustala od procesa revizije diplome prosvjetnih radnika, navodno iz razloga što su visokoškolske ustanove krenule naplaćivati 100 maraka za provjeru diploma. Svi smo mi ovdje svjesni brojnih akcija, sigurnosnih agencija u Bosni i Hercegovini u kojima su otkrivane srednjoškolske i visokoškolske ustanove koje su izdavale lažne diplome za kojima su se pojedinci zapošljavali uglavnom u javnom sektoru. Od takvih nečasnih radnji nije ni amnestirana Županija Zapadno-Hercegovačka. Evo, kolega Jurišić je na jednoj od prošlih sjednica govorio o kupljenim diplomama u Ministarstvu unutarnjih poslova, a sjetimo se i Fakulteta za uslužni biznis iz Sremske Kamenice, koji je nastavu izvodio u hotelu Otok u Prudama, te su tu dodijeljene diplome polaznicima iz ove i drugih županija. Javna je tajna da su javni sektor ove županije preplavile diplome upitnih srednjoškolskih i visokoškolskih ustanova, te je u cilju zaštite onih poštenih žitelja ove županije koji su učenjem, svojim radom i odricanjem došli do svojih kvalifikacija, potrebno što prije nastaviti sa procesom provjere vjerodostojnosti diploma zaposlenih u svim županijskim tijelima i ministarstvima i također predlažem da se na obvezu provjere diploma obvežu svi zaposlenici u županijskim tijelima i ministarstvima i da to bude praksa prilikom svakog novog zapošljavanja. Hvala.